sada na desetu raspravu. U ime Kluba zastupnika HDZ-a govorit će kolega Zekanović. Izvolite. Poštovani predsjedniče Hrvatskog sabora, poštovane kolegice i kolege, govorim ispred Kluba HDZ-a iako sam član Hrvatske demokršćanske stranke. Dakle, ja ću se malo osvrnuti na ono što su moji kolege govorili u prethodnim govorima. Evo, osvrnut ću se na, početku na kolegu Pavličeka koji je govorio o haraču i koji ovako ovdje srce drapa. Drapateljno govori o hrvatskoj emigraciji i milijunskim nekretninama koje će biti oporezovane, a propušta reći da danas imamo desetke i stotine tisuća Nijemaca, Francuza, Čeha, Slovaka koji imaju iste nekretnine u Hrvatskoj i koje će isto biti također oporezovane. Jako bitno naglasiti. Druga stvar, jako bitna činjenica, nije spomenuto da će po ovom novom prijedlogu zakona nekretnine poput njegove kućice u Bapskoj biti vjerojatno oporezovane sa 0 eura po kvadratnom metru. Dakle, govorimo ono što je. A cilj ove reforme je snižavanje cijene nekretnina i omogućavanje priuštivog dugotrajnog najma za mlade hrvatske obitelji. Kolega Bauk i kolegica Orešković su ovdje govorili o problemu, odnosno ukazivali na problem korupcije i opet su se na jedan čudnovat način osvrnili na gospodina Turudića. On je sad ovdje više nije problem jer čovjek očito radi svoj posao, diže optužnice neovisno o stranačkoj boji. Međutim, njima je sada problem ovdje što po njima cure informacije. Citirat ću gospodina Bauka, on je rekao imamo društveno korisna malverzacija. Drugim riječima, kolega iz SDP-a će procijeniti kada informacije mogu curiti. Pa kada dođu televizijske kamere ispred kuće gospodina Darka Horvata ili gospođe Žalac, e onda je to društveno prihvatljivo. Dakle, on je taj koji će odrediti kada informacije smiju curiti, a kada ne smiju. Sjetimo se naše kolege Grmoje, koji je itekako duboko umočen u aferu Mreža, u aferu Nesigurni G, gdje je on kontinuirano dobijao informacije iz sustava i s njima radio što god hoće. To nije problem. Ja ne opravdavam nikoga i onaj koji je kriv, neka robija, neka odgovara za to, međutim, imamo očito dvostruka mjerila. A mislim da u nekim malim općinama, kao što je Otok ili u nekim sustavima, kao što su Hrvatske ceste, ako ti policija svaki dan obilazi oko ureda, nije nešto ni čudno da je čovjek na konačnici i dao ostavku, iako ne opravdava nikoga, ako je kriv, neka odgovara za to. Dakle, ovdje ja još moram reći da imamo i dalje dvostruka mjerila, popet ću malo kolegama iz Mosta, kada oni pojedu 200 tisuća kuna bifteka neopravdanim reprezentacijama, e to nije sporno. To nije sporno, o tome se čak i ne govori. Kada SDP na svojim izborima unutar stranačkima ima duboke malverzacije, jedina stvar koju smo htjeli čuti je da je vodstvo SDP-a reklo u Splitu je sve u redu. A svi znamo da se ubacivalo listiće, mene je baš briga ko će pobijediti, jedan, drugi ili treći, ali je interesantno kakvu demokraciju ima najveća oporbena stranka u Hrvatskoj, a i to je sporedna tema, o tome se ne govori, pa će da onda kolega Bauk ovdje sa govornice docirati i govoriti da smo ovakvi ili onakvi. I moram ovdje se opet pozvati na kolegicu Orešković, kaže eutanazirano povjerenstvo za sprječavanje sukoba interesa. Ako je tako, onda je tako zahvaljujući vama. Jer ste ga vi eutanazirali. Nažalost. Dakle, vi ste ta koja je vodila to povjerenstvo i koja ako nešto ne valja, zahvaljujući vama. Ovdje moram pohvaliti kolegicu iz Možemo, Dušicu Radojčić, koja je pohvalila Vladu Republike Hrvatske i sve ono što je vlada napravila u brodogradilištu Uljanik. Hvala kolegice Radojčić, svaka čast, to je od vas jako fino, dakle da ste priznali da neke stvari odgovaraju, odnosno da Vlada Republike Hrvatske znači često, odnosno uvijek
radi prave stvari. S jednom malom napominom, nije Donja Saksonija, nego Donja Saska. Dakle, Saksonija, to vam je ona istočna varijanta, pokušajmo u Hrvatskom saboru govoriti hrvatskim jezikom. Mogao bi još, ali evo, malo je vremena, ali zahvaljujem i čestitam kolegama iz SDP-a što su izabrali kolegu Hajdaša Dončića i uspješno nastavljaju grbinizaciju te stranke. Imamo tri povrede Poslovnika. Prvi na redu, kolega Grmoja, izvolite. Povrijeđen je članak 238. Kolega Zekanović govori u ime kluba HDZ-a, pa se možda malo zabunio. Informacije koje sam ja iznosio nisu informacije iz istraga, jer se nije istraga o tom slučaju još ni vodila, o aferi Plin za cent. To je ono što je žalosno, da ta afera nije istražena. Ja sam dobivao informacije od ljudi koji su bili iz sustava. To nisu informacije iz istraga. Pa kako ćete doći do informacija ako ljudi koji su u sustavu ne prijave određenu korupciju unutar njihovih ustanova, tvrtki i tako dalje? Ovo je bila replika, to znadete i sami, dobivate opomenu. Kolegice Lugarić, izvolite. Kolega Zekanović je povrijedio stavak 4 članka 235. Naime, on je u svojoj raspravi replicirao predstavnicima kluba zastupnika, što zastupnik u svojoj raspravi ne može. Zahvaljujem. Kolegice Lugarić, nije on replicirao, on je govorio slobodni govor. Dakle, vi ste sada se ogriješili o Poslovnik, ali ste dali primjedbu na Poslovnik, neću vam dati opomenu jer niste replicirali, ali ste, nema povrede Poslovnika od strane Zekanovića, vi ste imali pravo na to upozoriti, niste to učinili dobro, ali ne zaslužujete opomenu jer niste zloupotrijebili Poslovnik. Kolega Marković, izvolite. Isto kao i gospođa Lugarić, član 4235. Znači, zaista gospodin Zekanović je iskoristio ovu pozornicu i slobodni govor ispred kluba HDZ-a da se obračunava sa ostalim klubovima, ostalim slobodnim govorima, umjesto da govori o nekoj društveno korisnoj temi. E, kolega Marković, vi ćete dobiti opomenu jer nema pravila da se u govoru koji je slobodan, to je iznošenje stajališta, govori o društveno korisnoj temi, može se govoriti što god želi zastupnik. Vi niste ukazivali ni na kakvu povredu Poslovnika, tako da dobivate opomenu. Kolega Zekanović, sada povreda Poslovnika. Poštovani predsjedniče, 238. članak. Kolega Marković, vama je društveno korisna tema kada oporba napada vladajuće, a suprotno vam nije društveno korisna tema. Kolega Grmoja, dakle, vi se sada igrate i DORH-a, vi ste dakle postali i institucija koja će se prijavljivati nekakve potencijalne malverzacije i vama je to dopušteno. Dakle, vi imate pravo dobijati informacije, širiti ih selektivno kako vama odgovara, a drugima to zamjerate. Kolega Zekanović, ovo isto tako bila povreda Poslovnika s vaše strane, dobivate opomenu. Kolega Grmoja, ponovo sada, izvolite. Povrijeđen je članak 238. Kolega Zekanović, ja sam saborski zastupnik, a bio sam i predsjednik antikorupcijskog vijeća. I žalosno je, ja se tu slažem s vama da se ljudi meni javljaju sa primjerima korupcije, to samo pokazuje koliko su naše institucije zarobljene, a zarobljene su upravo zbog takvih kao što ste vi, koji podržavaju takve politike porobljavanja institucije. Kolega Grmoja, ovo je bila replika, dobivate opomenu. Sada se javio ponovo kolega Zekanović, izvolite. Poštovani 238. Kolega Grmoja, interesantno je kako vi u tom svome procesuiranju tobožnjih nekakvih prijestupa niste se uputili na institucije. A možda ste baš vi taj kome bi trebalo prijaviti vaše sprege sa ljudima iz sustava koji su osnovana sumnja postoji korumpirani. Kolega Zekanović, i ovo je bila replika, dobivate opomenu. Prelazimo dalje sad na iznošenje stajališta. Poštovana kolegica Selak Raspudić u ime kluba nezavisnih zastupnika. Izvolite. Kaže kolega Zekanović onako lakonski da nije ni čudo da su probijeni tajni izvidi, zakonom definirani kao tajni, jer ako vam se policija mota tamo negdje, onda naravno da će to svi primijetiti. Gospodine Zekanović, sigurno niste toliko politički nepismeni da ne znate kako izgledaju tajni izvidi. A ako smatrate da je razumljivo da u Republici Hrvatskoj se probijaju tajni izvidi,
onda od vas, s obzirom da ste napredovali u ovoj hijerarhijskoj ljestvici HDZ-a, pa sada držite i govore u ime kluba, očekujem da pokrenete smjenu glavnog državnog odvjetnika, da pozovete na odgovornost sve čelne ljude USKOK-a, PNUSKOK-a i svih ostalih koji se bave tajnim izvidima. Jer ne, nije niti malo normalno u demokratskoj državi da se probijaju tajni izvidi. I takva lakonska rečenica ovdje nije prošla nezamijećeno. A ako smatrate da institucije čije ste čelnike vi birali u sklopu vladajuće većine ne rade dobro svoj posao, očekujem da zato preuzmete političku odgovornost i da pozovete na njihovu smjenu, jer imate sve instrumente na raspolaganju da isto provedete u djelo. Ovdje ću se osvrnuti na ono što trenutno opravdano izrazito muči veliki broj građana Republike Hrvatske. I pozvaću nedvosmisleno cijelu oporbu, bez obzira na njihovo stajalište i politički stav o porezu na nekretnine, da se ujedini i da ne dozvoli da ovakav prijedlog prođe. Sada je trenutak, kolegice i kolege iz oporbe, da pokažemo da smo doista oporba i da zaštitimo onaj dio građana Republike Hrvatske čija su prava ovakvim zakonskim izmjenama narušena. Naime, u civiliziranim demokracijama vlast, predsjednici i premijeri padaju upravo na porezima. Zato što građani ne samo znaju svoja prava, nego zato što i postoje oni koji se za njih bore. A zašto pozivam cijelu oporbu? Bez obzira na to što kolege iz SDP-a i kolege iz Možemo zagovaraju porez na nekretnine da se u ovom slučaju ujedini. Iz vrlo jednostavnog razloga. Citiram, 12.4. predsjednik vlade Andrej Plenković. Nije smisao registra kućanstava uvođenje poreza na nekretnine. Da smo to htjeli uvesti, to bismo rekli u izbornom programu. To nije opcija, to je neki nesporazum. Dakle, ovo je 12.4. uoči samih izbora tvrdio predsjednik vlade Republike Hrvatske Andrej Plenković. Ovo je trenutak u kojem oporba mora prepoznati što je njezina dužnost i pozvati na odgovornost predsjednika vlade i vladajuću većinu koja je direktno, nedvosmisleno lagala građanima Republike Hrvatske i to u onom segmentu u kojem su opravdano najosjetljiviji, u segmentu njihove privatne imovine. I zato sada imamo jedinstvenu priliku da pokažemo da doista jesmo oporba. Nije bitno što se mi politički razilazimo u ovoj temi. Nećemo valjda dozvoljavati da šutke prolazi ovakva otvorena laž koja je upućena građanima Republike Hrvatske. Mnogi od njih možda su i glasali za Hrvatsku demokratsku zajednicu, računajući na to da će njihova privatna imovina biti zaštićena. I sada su se našli zatečeni. I ovo je trenutak da pokažemo da smo oporba. Što se tiče samog poreza na nekretnine, oštro se protivimo takvoj ideji. Protivimo se iz više konkretnih razloga, od činjenice da on ne može biti proveden, do činjenice da postoji jedan dio građana Republike Hrvatske koji je zbog uvjeta, gospodarskih uvjeta koje je stvorila ova vlada, svoju gospodarsku djelatnost usmjerio prema turizmu. Ne postoji stoga niti jedan razlog da oni sada naknadno plaćaju pogrešne, očito iz perspektive ove vlade, gospodarske procjene. Onaj jedan vitalni dio hrvatskog gospodarstva koji se događa u turističkom sektoru, gdje su ljudi sami osiguravali osnovnu infrastrukturu, gdje su gradili crne jame, gdje su gradili takozvane čatrnje u koje se skupljala kišnica da bi mogli osigurati nekakve minimalne uvjete i posljedično taj svoj jedan apartman iznajmiti. Sada da zato budu kažnjeni. Nikome od nas u Republici Hrvatskoj ne bi trebalo biti u interesu, a ovo je mehanizam koji moramo prepoznati, na kojem se temelji ovaj porez. Zavadi pa vladaj. Neka i njima bude gore. Jer nisu nekome pali porezi, porezna opterećenja, samo se nekome dižu. Ne trebamo pristati za to, trebamo se kao oporba ujediniti i razotkriti ovu laž predsjednika vlade Andreja Plenkovića. Imamo ponovo povredu Poslovnika. Kolega Ivanović, izvolite. Hvala lijepo, povrijeđen je članak 238, uvaženi predsjedniče. Uvažena zastupnica Selak Raspudić s ovim lošim PR potezom toliko je dirnula oporbu i podigla na noge da i sam možda
razmišljam da pređem u oporbu. S ovim lošim PR potezom toliko je dirnula oporbu i podigla na noge da tako da i sam možda razmišljam da pređem u oporbu. Kolega Ivanović, dobivate vi opomenu i sjedite vi među vladajućima jer ćemo inače na izbore. I kolegica Selak Raspudić isto tako. Povreda poslovnika. Članak 238. S obzirom da na vašu žalost ima dio oporbe koji je glasan i jasan po ovom pitanju da treba zaustaviti porez na nekretnine, ne morate se brinuti. Uskoro će vas građani Republike Hrvatske zato što ste im lagali sami poslati u oporbu. Kolegice Selak Raspudić, dobivate opomenu. Nije to bila povreda poslovnika, nego replika.